Gorelo je i u Mrkonjić gradu. Na objektu područne osnovne škole Vuk Karadžić u Podbrdu u požaru je izgorio krov škole i oštećene učionice. Nastavu u školi od 1. do 5. razreda pohađala su 24 đaka koji će u ponedjeljak u školu u Podrašnici. Požar je primjećen jutros oko 5 časova i prijavljen policiji. Na požarište su odmah izišli pripadnici vatrogasne jedinice iz Mrkonjić grada sa 3 vatrogasna vozila. Vatru su gasili u prijepodnevnim časovima. Dolaskom njegovim na lice mjesta požar je već prešao u jednu vrlo da kažem ozbiljnu fazu, komplet pola krova je već bilo u plamenu. Kasnije se uključio sa 2 vozila, znači 3 vozila i 5 vatrogasaca. Izgorio krov škole, kotlovnica, a 3 učionice su oštećene. Đaci će u ponedjeljak na nastavu u školu u Podrašnicu. Ja se nadam da ćemo što kraćem vremenu uz pomoć i ministarstva i lokalne zajednice da uspijemo da riješimo krov i učionice, da se osposobi za nastavu. I ono što je najvažnije, da će se nastava organizovati u područnoj školi u Podrašnici, to je samo par kilometara odavde, da kažemo, jeste žao i djeci i roditeljima, ali da se ne brinu. Materijalna šteta na objektu je velika, a šta je uzrok požara, utvrdit će istraga.